Bok, ja sam Giovanni Vale. Već neko vrijeme živim i radim u Zagrebu, a ovo će biti prvi put da glasam na izborima u Hrvatskoj. Državljani svih EU zemalja imaju pravo sudjelovati na lokalnim izborima u zemlji Europske unije u kojoj žive. Da bi uopće mogao glasati, moram podnijeti zahtjev za upis u popis birača nadležnom uredu. Uz zahtjev za upis potrebno je priložiti ovjerenu izjavu o državljanstvu i privremenom boravku. Za razliku od ostalih građana i građanki Hrvatske, ja moram ovjeriti tu izjavu kod javnog bilježnika da bi uopće mogao glasati. Ovjerenu izjavu o državljanstvu uz zahtjev za upis u registar te presliku inozemne identifikacijske isprave treba podnijeti nadležnom tijelu najkasnije 30 dana prije održavanja izbora. Obrazac izjave za ovjeru kod javnog bilježnika i zahtjev za upis u registar dostupni su na stranicama Ministarstva pravosuđa i uprave. S obzirom da se lokalni izbori ove godine održavaju 16. svibnja, rok za podnijeti zahtjev za upis u popis birača je 15. travnja 2021. Kao strani državljanini iz Europske unije koji živi u Hrvatskoj, na lokalnim izborima mogu birati predstavnike Gradske skupštine i mogu čak se i kandidirati za Gradsku skupštinu. Ali, nažalost, ne mogu birati niti se kandidirati za gradonačelnika. Glasati na lokalnim izborima znači da vam je stalo do mjesta gdje živite. Tako da, dragi sugrađani i sugrađanke, strani državljani članice Europske unije koji živite u Hrvatskoj, iskoristite svoje biračko pravo i izađite na lokalne izbore 16. svibnja.